Ne znam, Marko moj, ko je traženiji bio od ovog mladića ovdje preko puta nas, ali evo, uspjeli smo ga dobiti. Stipo Mlinarić za prijatelje Čipe, a za neprijatelje... Isto Čipe. Legendarno. Rođeni Vukovarac, branitelj sa Trpinske ceste, jedan od najpopularnijih branitelja Domovinskog rata, logoraš srpskih koncentracijskih logora, pripadnik legendarnog Turbo Voda i naravno zastupnik Domovinskog pokreta, ali još i mnogo toga, tako da evo, veselim sa razgovoru i evo, hvala ti što si pristao doći na pričati s nama. Hvala vama i uvijek se odazovem, pogotovo kad su mladi u pitanju, to da ste me zvali u Dubrovniku, da ste snimanje, ja bi došao. Došao bi radi mladih, ali samo jednu stvar ću te, Gabriel, ispraviti, ne bi sebe nazivao da sam najpopularniji branitelj. Puno momaka ima i mojih dečke, neki dan smo bili na večeri, družimo se i dalje, dečki iz Turbo Voda koji su preživjeli, nisu toliko medijski eksponirani, mm-hmm. ja sam ušao u politiku, mm-hmm. pa sam više medijski vidljiv, ali ima puno dečki koji su isti, koji ja i neki bolji od mene, tako da ima puno... Prihvatit ću ovu tvoju poniznost, tako da nema nikakvih problema. Kako si za početak, da te pitam? Ja sam uvijek odličan. Uvijek odličan, vidim da si na putu... I još ću se jednom ispraviti, nisam baš mladić. Ovo neću prihvatiti. Da sam vaših godina, ne ovaj... Ovo neću prihvatiti, ali evo, zanima me, vidim, putuješ stalno, Slavonija, kad smo se čuli prije nekih desetak dana, rekao si, evo, taman ulazim u Slavoniju, iako živiš u Zagrebu, odlaziš tamo često. Ajmo iskreno, evo, kako je stanje tamo? Prije odgovora na pitanje, putujem često i cijelu Hrvatsku. I stvarno volim, isto se osjećam i u Dalmaciji, u Splitu, u Zadru, evo bio sam isto u zadnjih 15 dana, bio sam baš i u Zadru i u Splitu, mm-hmm. i bio sam i u Slavoniji. Svugdje se dobro osjećam, svugdje volim doći, porazgovarati s ljudima, vidjeti kako je stanje na terenu, što bi se reklo, kako ljudi osjećaju, kako se živi, mm-hmm. o čem mladi razmišljaju. Volim puno provesti vremena i stvarno nema dijela Hrvatske kojega više volim ili manje volim. Mm-hmm. U Slavoniji jesam rođen, idem češće jer imam dolje kuću, nažalost praznu, odem često, volim doći, idem i u sljedeći petak sam u Vukovaru, mm-hmm. sljedeći petak je 10.3. to je dan branitelja grada Vukovara, mm-hmm. izabrali smo taj datum 10.3. tad je bilo prvo postrojavanje u Bogdanovcima, nenaoružanih odreda još u to vrijeme, uh-huh. Tu je počeo taj početak, a taj datum nam paše iz jednog razloga, zato što niko taj dan nije poginuo. Svaki drugi dan da smo uzeli, kad je krenula bitka za Vukovar, uh-huh. Uvijek bi, ne bi mogli slaviti, ne bi mogli doći i baš da se proveselimo taj dan, uh-huh. jer onda uvijek je na ono kad krene se od 2.5., onda je uvijek neko poginuo, onda je baš glupo. Jako lijepo. Da. Pitam te to zato što znam da u Slavoniji je situacija takva da tamo, to je mjesto gdje trebam Hrvatska iskoristiti najveća blaga koja nam zapravo naša zemlja nudi, međutim, indirektno upravo ostajemo bez tih blaga. Govorimo dakle odljevu mozgova koji se događa upravo iz tih pograničnih područja. Kako ti doživljaš situaciju tamo? Je li taj projekt Slavonija koji je bio toliko izvikan u suštini dobar projekt i je li to on dobro zapravo izveden po tebi? Kamo sreće da mogu reći da je to dobar projekt i da je taj projekt zaživio i da je bio učinkovit kako su oni njega predstavili. Nažalost, mm-hmm. pokazao je popis stanovništva da je to propali projekt. Ako je iseljavanje ljudi, ako je od zadnjeg popisa stanovništva 2010. i ovoga 2021. koji je bio 400.000 mladih, potentnih ljudi otišlo, napustilo ovu državu, mm-hmm. to je poraz svih politika od 2010. do 2021. godine. Nema druge riječi nego poraz. Kad dođem u Slavoniju, to što zamijeti svaki čovjek, vidi se poluprazna sela. Država je uvijek jaka onoliko koliko je selo jako. Mm-hmm. Kad vidite u selima mm-hmm. da nema ljudi i kad vidite, i ako vidite ljude, vidite starije ljude, da nema mladosti, to je poraz za svaku državu. A što se tiče slavonskih sela, koje jako dobro poznajem i prolazim za tim šorovima i prije rata i poslije rata, i kad sam znao dovoditi ljude, prije politike sam znao ljude dovoditi, pa autobuse da provedem kroz Vukovar, onda ljudi koji ne poznaju Slavoniju pitaju me kad već krenem od Vinkovaca prema Vukovaru,
čije je to selo, jer to ljudi vole reći, jel je svako selo u Slavonskoj i Hrvatsko selo, da se razumijemo, samo je neko nastanjeno sa srbijanskim življem, neko je sa Hrvatima i sa drugim manjinama. Ali u Slavoniji vam puno sela govore. Puno sela govore. I onda sam znao reći ljudima, krovovi u Slavoniji sve govore. Znači krov. Kad uđete u selo i vidite da su svi krovovi crveni, da je novi crijep, onda znate da je hrvatsko selo i da je bilo porušeno, spaljeno i nanovo obnovljeno. Kad uđete u druga sela gdje žive pretežito Srbi, onda vidite da su to stari crijepovi. Ali još jednu stvar, krovovi govore, koje znam to reći ljudima, antene. Jesu li okrenute prema odašiljaču u Beogradu, u Novom Sadu tamo, ili je okrenuto prema Osijeku i prema Zagrebu? Znači antene... Ja se to i dan danas osjeti, dan danas se vidi. Da, to se i dan danas vidi. Znači u srpskim selima su antene okrenute prema odašiljaču Beograd i oni prate Beograd. Što ja volim reći, a to je porazno, oni sade žito u Hrvatskoj, a mole Boga da padne kiša u Srbiji. I to nije dobro. Nevjerojatno. To sam baš vidio recimo na Vinkovačkoj televiziji, ja mislim da je bila jedna neka emisija, nisam upoznat s time, ali recimo kad je bila priča onih 12 hrvatskih redarstvenika, zvala je neka Srbijanka, nije uopće shvatila o čemu se radi. Uvijek je pitala kao, a šta je sa našim ljudima, šta je sa našim ljudima koji su umrli tamo, a ne za ovih 12 hrvatskih redarstvenika koji su časno poginuli tamo. Dakle, oni i dalje nisu svjesni koliki su obol, koliko su težinu nanijeli hrvatskom narodu, zapravo su izgubljeni u tome svemu. Pa sad, ili su izgubljeni, ili su, neću upotrijebiti grublju riječ, pokvareni malo. Jer ne možete negirati da je krenulo sve od njih. Mm-hmm. To su činjenice, to su povijesne činjenice da je pobunu organizirao vrh JNA sa vrhom političkim Srbije i sa pobunjenim Srbima na području Republike Hrvatske. Znači, krenuši od krvavog uskosa na Plitvicama, pa do 2.5. gdje je 12 policajaca u Borovu selu, nažalost, ubijeno. I onda da se neko javi i da kaže da on ne zna da je to. Ja sam uvijek govorio i uvijek se trudim govoriti istinu. Nek mi kažu oni koji je ubijen prije 2.5. prije policajaca. Nek kažu ime i prezime, nek kažu ko je taj čovjek. Ja znam da ga nema. Mm-hmm. Ja ga znam da ga nema. Isto ko što znam da nema, ono što Pupovac radi i SDSS, gdje oni dolaze 17.11. da bi zapravo zatomili 18.11. da bi ga uprljali, on dolazi tamo i neki performans radi, baca vijenac u Dunav. Ja sam prošle godine rekao, što si bacao, bacao si, više ga bacat neće. Reci mi, Milorade, reci ko je ubijen 17.11. Na tom mjestu gdje ti bacaš. Jel, svaka žrtva ima svoje ime i prezime. Reci ko su ti ljudi, ko je ubijen 17.11. na tom mjestu gdje ti bacaš vijenac. Ja znam odgovor, nitko. Ali to su te stvari s kojima se oni služe i to je ta politika koja se vidi i po tim antenama gdje su okrenute, gdje oni nije sazrelo njihovo, u njihovom narodu nije sazrelo da su oni shvatili što su napravili. A hrvatska država i hrvatska vlast im je pustila to. To nigdje u povijesti ratovanja nema, da ste vi u ratu pobjednik, a hrvatska vojska je u ratu bila pobjednik, a da ste neprijatelja prigrlili i pustili ga u vlast i nametnuli da on diktira tempo i u državi. To nigdje na svijetu ne postoji osim u Hrvatskoj. Nažalost, nas je to zadesilo. Nastavno na tu podjelu, u Vukovaru, rekli ste sami, dolazite iz Vukovara, jako ste vezani za to područje, što kroz Domovinski rat, ali što i kroz sadašnji politički život, jer Ivan Penava, predsjednik Domovinskog pokreta, ujedno je gradonačelnik Vukovara. Htio bih se dotaknuti podjele u Vukovaru u obrazovnom sustavu, te vukovarske djece. Dakle, svako malo nam iskoči neka tema gdje se priča o slozi, odnosno neslozi, kako mediji izvještavaju, vukovarske djece, odnosno djece hrvatske nacionalnosti i srpske nacionalnosti. Zadnji put, ispravite me ako griješim, je gospođa Ljiljana Radobuljac, koja je profesorica srednje škole Nikola Tesla u Vukovaru, gostovala nedjeljom u 2 i onda se povukli se repovi i opet se krenulo pričati o slozi, odnosno neslozi. Pročitat ću što je ona napisala, kako se djeca slažu u toj školi.
Socijalna integracija učenika koji pohađaju odvojene programe na hrvatskom i srpskom jeziku u Vukovarskoj srednjoj tehničkoj školi Nikola Tesla nije narušena unatoč političkim potresima koji stvaraju za to nepovoljnu atmosferu. Ovo su mladi koji se ponašaju odgovorniji od roditelja. Ovo su generacije koje imaju svoje priče, svoju glazbu i dobar crni humor. Oni neće ništa prešutjeti, oni su u onoj fazi u kojoj bi trebali biti odrasli. Nastavnici također, pripremajući se za ovaj podcast i izučavajući što su rekle nastavnici u Vukovaru, njihove izjave, oni su rekli da u oba modela učenici slušaju nastavni program i slijed Republike Hrvatske koji se sadržano vrlo malo razlikuje. Dakle, djeca srpske nacionalnosti imaju 3 sata materinskog jezika, uče srpsku književnost, imaju pravo pisati ćirilicom. Kad maknemo povećalo javnosti, kad maknemo medije, kad maknemo clickbait naslove, Kakva je realnost te djece, vukovarske djece? Osjeti li se podjela među tom djecom? Vrlo dobro sam upoznat s tom problematikom školstva. Evo, reći ću vam da dijete srbijanske nacionalne manjine, srpske nacionalne manjine, kad krene u prvi razred osnovne škole, znači u prvi razred osnovne škole, uči srpski jezik, piše ćirilicu, uči hrvatski jezik, piše latinicu, uči engleski jezik i uči njemački jezik. Sad zamislite to malo dijete od 7 godina gdje mora 4 jezika zapravo učiti i pisma različita i pisati. To stvara strahovite probleme kod te djece gdje se ne snalaze više. Oni ne znaju što smije reći na srpskom jeziku, što smije reći na hrvatskom jeziku, gdje kako pisati. I to je veliki problem. Gledao sam udžbenike njihove, te djece koja idu po programu za srpsku nacionalnu manjinu. Njima je i matematika na ćirilici. Njima su zadaci riječima pisani ćirilicu. Znači, svi udžbenici su na ćirilici. Gledao sam povijest njihovu iz 8. razreda, uzeo sam udžbenik iz 8. razreda. To imaju jedno 3 strane iz povijesti. Ne spominje se agresija Srbije na Hrvatsku, nego se spominje ratovi u bivšoj Jugoslaviji. Mm-hmm. Znači, nema, to je virtualno, ko je tu krivac, znači nema krivica. I to je na zadnjoj lekciji, ja mislim, u 8. razredu. Onda možete misliti, išli ste u 8. razrede, pa sami znate, već pred kraj, zna se da se idete u srednju školu, već je mozak na praznicima i na upisima, šta će se upisati. Vjerujem, ja bih volio da to inspekcija neka napravi ministarstva obrazovanja, da vide što ta djeca uopće su učila i što ih je taj profesor, a neke i znam koji predaju, što su ih oni naučili o državi u kojoj žive, u kojoj će njihova djeca živjeti, gdje će raditi, gdje će umrijeti na kraju u toj državi, što oni znaju o toj državi. Ne znaju ništa ili ih ne uče ništa. A zašto je to tako? A nažalost ih uče ih doma, roditelji, ali krivo. I uče ih, nažalost, popovi na vjeronauku i na ono sasvim nešto drugo od onoga što je. I to što oni govore da je to sloga i da je to zajedništvo, grubo će ovo zvučiti sada, ali to sam par puta i javno rekao, pa vidim da nisu to nekako ni novinari dobro prihvatili. Rekao sam, evo, pravom suživotu, nek političari iz Zagreba pošalju svoju djecu kad igra hrvatska reprezentacija, ko što smo igrali u Rusiji i napravili uspjeh, ili sada u Kataru, nek pusti svoje dijete, nek mu da hrvatski dres, nek obuče hrvatski dres, nek ode u Borovo Selo, u Trpinju, u Bršadin, u Negoslavce, nek ode u kafić i nek gleda hrvatsku reprezentaciju. Da vidimo kako će taj momak mladi izaći van iz tog lokala. Prema tome, toliko o suživotu, toliko o prihvaćanju hrvatske države. Ako je to tako, pa zašto se ne gleda hrvatska reprezentacija, zašto se ne slavi pobjeda srebro iz Rusije ili bronca iz Katara, zašto ne slave, zašto zastave ne idu iz tih sela i slave pobjedu? Ne, nego se slavi pobjeda kad igra Srbija, a zapravo se navija protiv Republike Hrvatske. I kažem, ko svoje dijete uzme i nek pošalje, to će mu biti onaj ko viče iz Zagreba da je suživo, da je to sve tamo divno i krasno. Nek pošalje svoje dijete, nek obuče dres, nek ode gledati utakmicu u kafić negdje u srpsko selo, pa će vidjeti kako će proći. Dakle, sad kad smo ustanovili da u stvari u realnosti postoji ta nesloga, moramo se malo retrospektivno vratiti 30 i kusur godina unazad na temelj tog
rascijepa i temelj te nesloge. To je domovinski rat. Marko, prosti, sam da još jednu stvar što je bitno, evo samo da ovo što se tiče školstva i ovoga. To je bilo prelazno razdoblje, to vaši da gledatelji znaju. Znači, Erdutski sporazum je napravljen da ne bi bila vojna akcija, da ih se ne ponizi do kraja. Znači, ponizilo ih se u Bljesku i Oluji, izgubili su u par dana, izgubili su rat. I Vukovar i taj dio Baranja i dio istočne Slavonije riješen mirnim putem. I bio je Erdutski sporazum koji je trajao 5 godina. I tu je i obrazovanje, što smo pričali o obrazovanju, trebalo je trajati 5 godina. Poslije 5 godina trebalo je biti jedan obrazovni sustav po hrvatskom programu, a neko ko će svoje dijete htjeti da mu uči srpski jezik, mogao je dodatno poslije nastave kao naši ljudi koji žive u Njemačkoj, pa onda idu učiti svoj. Van nastavnu aktivnost. Ali što se dogodilo nakon tih 5 godina? Zašto? Ništa, to je kriva politike. To su krive politike, znači od 2000. godine pa evo do sada. Nitko nije htio taj Erdutski sporazum i dan danas na snazi, a rok trajanja mu je izašao prije, znači 18 godina. Znamo sve što se dogodi kad nekom rok trajanja prođe 18 godina. To su usmrti. Prema tome, i zato je takvo stanje, a da objasnim malo vašim gledateljima zašto njima to paše, i SDSS-u to paše, takvo stanje, prvo što odgajaju djecu po tom načinu kako je odgajaju, što nije dobro, a drugo, oni u tim školama, i toj tehničkoj školi koju si spomenuo Marko, ali i u osnovnim školama gdje njihova djeca idu, imaju svoje profesore, svoje nastavnike, svoje ravnatelje, znači da mogu svoj kadar zaposliti, da mogu neke ljude kupiti, pod navodnicima staviti na pozicije, jer kad bi bila jedna škola po jednom programu, što bi trebalo biti, onda je jedan ravnatelj i profesori jedni. Ovako je duplo, sve u duplo. Tako da zapravo oni čuvaju i s tim kud odgajaju djecu kako ne treba, još i uzimaju radna mjesta i uzimaju plaće iz proračuna koje ne bi trebali se isplaćivati. Da, nastavno na to, kažem, otišli smo 30 kusur godina unaprijed, ali moramo se vratiti retrospektivno na temelj te podjela, to sam rekao da je domovinski rat. Prvo pitanje koje vas želim postaviti je 2. svibanj 1991. godine. Dakle, u zasjedi u Borovom selu ubijeno je i masakrirano 12 hrvatskih redarstvenika. Možete li nam reći malo više o tom događaju i kako je moguće da za taj zločin kojim će uskoro 32 godine nitko nije odgovarao? Žalosno, ali istinito da nitko nije odgovarao. Točno se sjećam tog dana jer sam bio na ulasku u Borovo selu, bili smo sa Blagom Zadrom i nas momaka jedno 30-ak. Sve je počelo krajem 90. godine. Znači, već je počelo, tada je JNA preko svojih službi i tajnih službi i civilne, srbijanske i vojne KOS-a podijelio oružje po srbijanskim selima i Srbima u samom gradu Vukovaru podijelili su oružje. Krajem 90. godine. Da bi isprovocirali sukob, znajući da su Hrvatima oteli oružje teritorijalne obrane koje je svaka republika u to vrijeme Jugoslavije imala svoje naoružanje, JNA je 90. godina uzela to oružje, stavila u vojarne i hrvatski narod je bio zapravo razoružen. Oni su htjeli isprovocirati sukob što prije da se Hrvatska, mlada Hrvatska koja je tek izglasala na referendumu da hoće samostalnost, da uspiju pokoriti sa tenkovima i sa oružjem, da uspiju pokoriti. I da bi isprovocirali taj sukob, oni 1. svibnja u Borovo selo uzimaju, zarobljavaju zapravo 2 hrvatska policajca. I naša policija pregovara i traži da ih se pusti. Oni ih ne žele pustiti i onda idu ti dečki, nažalost 2 autobusa, idu u Borovo selo i nažalost upadaju u zasjedu, pripremljenu zasjedu i tu se ima snimak na YouTube-u, se može pronaći, Beogradske televizije, gdje vidite ljude u trapericama, u majicama, u radnim odijelima, sa Thompsonima, sa onim špaginima starim, ili s kalašnjikovima, s papovkama, gdje pucaju, gdje idu. I onda, kad je Milorad Pupovac 2023. godine, kad kaže, poginio je civil. Nije civil neko ako je bio u civilnoj odjeći i imao pušku u ruci, to nije civil, to je vojnik. Pa nema veze što nije imao odoru. Ni mi nismo imali odore na samom početku, nek smo bili u trapericama i tenisicama, ali smo imali kalašnjikove u rukama i nismo bili civili, mi smo bili vojnici, hrvatski vojnici. I tu je počelo svo zlo, odatle je počelo. Oni su htjeli uvući, znači požuriti
agresiju, a kako ćeš je požuriti, da isprovociraš. To je bila njihova provokacija. Nažalost, tu njihovu provokaciju je platilo 12 mladih momaka, je platilo životom svojim. I da zato nitko nije odgovarao. To je sramotno. To je sramotno. Ta dva policajca, zašto su oni uopće bili zatočeni? Imali su patrolu, kao što i danas postoje patrole koje patroliraju po selima, po gradovima, po svemu. Oni su patrolu koja je tu noć bila tu, zaustavili, zarobili sa puškama i stavili ih kao taoce. Evo, sam si rekao da su oni već 90. krenuli u taj sukob i htjeli su ga isprovocirati. Možeš mi reći kakva je u biti bila situacija u Vukovaru prije same otvorene agresije? Kakva je bila situacija, dakle, u Vukovaru prije nego što je službenih 87 dana krenulo? Ja sam odrastao u Vukovaru, kažem, do rata, do 22 godine sam imao kad je rat krenuo. Jako je lijepo bilo živjeti u Vukovaru. Jedan jako razvijeni grad, jako se dobro živjelo. Kombinat Borovo je zapošljavao u tom trenutku, ja mislim, oko 21 tisuću ljudi. Samo kombinat Borovo koji je radio obuću. Vutex je tu bio, Vupik je bio, znači dosta jaki firmi i jako se dobro živjelo. Ali se vidjelo i tada, se vidjelo kako je kombinat Borovo, rekao sam, imao 20 tisuća radnika, on je bio podijeljen u te oure, to će stariji gledatelji znati šta su ouri i šta je sour, sour je taj glavni. Od 21 direktora tih oura je 20 ih je bio Srbin, jedan je bio koji se izjašnjavao kao Jugoslaven. Tu se vidjela ta dominacija koju su oni imali i prije rata na pozicijama, znači direktorskim ili bilo kojim, tu se vidjelo da su oni tu nagrađeni, znači, i da su bili privilegirani. Ali ovako se živjelo jako lijepo u Vukovaru, puno ljudi, puno mladosti, puno je bilo, izlazilo se, kažem, ono, jedan prekrasan grad za živjeti, iako je meni i danas prekrasan grad za živjeti, mislim da puno daje mladim obiteljima, samo doće vrijeme da će to ljudi prepoznati, da će početi doseljavati u Vukovar. Optimistični ste po tom pitanju. Jesam, ja da imam sad vaše godine, ja bih živio u Vukovar, ne bih živio u Zagrebu, vjerujte mi. Vukovar, evo sada, 2023. godine, evo, gradonačelnik Penava je treći mandat. Vi kad uzmete u Vukovaru, ima jedno 7 osnovnih škola, ima jedno 5 srednjih škola, što strukovni i gimnaziju, međutim. Mm-hmm. Ima više škole, znači ima fizioterapiju, znači za studirati, fizioterapiju, ekonomiju, znači ima zatvoreni olimpijski bazen, najmoderniji u Europi, koji je sagrađen prije par godina. Otvoreni bazen, sportska dvorana velika, 4 nogometna kluba, Sinestar kino, znači sve što treba mladoj obitelji za djecu, znači od školstva, od aktivnosti sportskih, svega, znači apsolutno sve postoji, kažem, i kino i sve imate tamo. A za razliku od Zagreba, tamo kupite u Vukovaru za 50-60 tisuća eura, kupite kuću sa okućnicom, a u Zagrebu da kupite 70 kvadrata treba vam jedno 200 tisuća eura minimalno i rob ste 30 godina. Ja ne bih htio nikad biti rob u životu i nisam ni želio biti, zato sam se i borio, ne bih nikad htio biti rob pa taman i banci, da bi bio tu za 70 kvadrata, a ne živio u gradu koji sve ti pruža i lijep je, izgrađen je, ne prepoznaju se više rane rata, izgrađeno je sve i prekrasan grad, mali grad za živit, prekrasan. Bio si pripadnik legendarnog Turbo Voda, kao što je Gabriel rekao u uvodu. Možeš li mi reći što je u stvari Turbo Vod i kako je on nastao? Da, to je zanimljivo. Nastao je tako što sam rekao da smo, evo, bili 2.5. Većina dečki koji su bili u Turbo Vodu, većina smo bili već tada, mi smo htjeli ići pomoći našima, pa nam policija naša nije dala. I onda smo poslije toga, to je jedan zanimljiv detalj, krenila je vojska iz Osijeka sa tenkovima i transporterima, iz Osijeka krenula prema Vukovaru da uđe u Borovo selo. Mi smo sjeli pred tenkove na Trpinskoj cesti kod kafe bar Cirih i danas to postoji na Trpinskoj cesti, na samom izlazu iz Vukovara prema Trpinji. Sjeli smo, nas jedno 200, sa Blagom Zadrom na čelu. Mi smo došli
od Borova sela gdje nas nisu htjeli pustiti da idemo pomoć našima, što je zapravo bi nam u tom trenutku vjerojatno bi i nas pola izginulo tamo, jer su oni stvarno napravili jednu pravu vojničku zasjedu. I mi smo došli tamo i rekli smo da ćemo sjesti na cestu, nećemo pustiti tenkove da prođu. Tu se skupile i cure, i ljudi, i žene su došli s nama, jedno 200-300 ljudi je bilo, sjeli smo na Trpinjsku cestu i nismo ih pustili. Kad je tenk došao na 10 metara, ma u stvari dok se još nije pojavio, to je jedno kilometar čistine ima, to trese se, asfalt se trese u težine gusjenica, kolona tenkova od njih jedno 15-ak i transportera, a tek kad se pojavio i kad vidite tu kondosiju da ide prema vama, ne znate hoće stati ili neće, mi smo svi sjedili, osim Blage Zadra, on je jedini stajao. I zaustavio se tenk na jedno 10 metara i onda su izašli van. Iz transportera su izašli van, i repetirali puške, izašli neki kapetan i tamo je prego. Mi nismo dali da prođu i nisu prošli tuda. Što si me pitao, Marko? Kako je nastao? Kako je nastao turbovod? Znači, Blago Zadro je jedan čovjek izuzetno, prvo blag, ali izuzetno je imao to pronicljivost, bi ja rekao, da je znao ocijeniti ko šta može, što možeš nekom povjeriti, što nekom ne možeš povjeriti. Mm-hmm. I on je to od samog početka, znači on sudjelovao od prvih izbora, od prvog tih nenaoruženih odreda, evo od Borova sela, i on je točno znao kroz to, a kasnije idu i još veće akcije i oružane i svega 4.7. pa nadalje, i on je točno znao, prepoznavao nas je ko šta može. Njegov sin Robert Zadro, koji je poginio 10.4. na Kupresu, a bio je zapovjednik turbovoda, moj brat Milo Minarić je bio zamjenik, smo zajedno u školu išli. Znači njega, Blago je nas poznavao, jer smo se družili sa Robertom, klikerom, mm-hmm. se zajedno kao djeca. Tako da je on znao o nama već neke stvari, a tu je snimio u tih 2-3 mjeseca tog prvog okupljanja i toga, na kog se može osloniti, što se može osloniti, i vjerujte mi, jako je dobro posložio obranu. To se vidjelo kad je počeo pravi rat, ono pravi rat kad je počela ono brutalna agresija sa svim i svačim. Točno je znao staviti prave ljude na pravo mjesto. Mm-hmm. E tako je i turbovod u onome prvom tenkovskom napadu 14.9. je on oformio turbovod koji je bio sa desne strane Trpinjske ceste kod Slavonske ulice, u Slavonskoj ulici smo bili smješteni, s desne strane Trpinjske ceste, a Žuti Mravi i Pusinski štakori su bili s lijeve strane Trpinjske ceste. Znači u biti tu Trpinjsku cestu je branilo jedno 60 ljudi. Turbovod je imao 18 momaka, ovih dečkih nije bilo isto više od 30-35, znači to je ono što je branilo Trpinjsku cestu. 18 ljudi je bilo pripadnika turbovoda. Da, 18 ljudi. I koliko ih je preživjelo? I 6 je, nažalost, poginulo, 12 nas je ostalo živi. I to što volim naglasiti, godina smo imali od 18 do 25 najstarije imao. Mm-hmm. Znači, to je bilo tih 18 pomaka od 18 godina do 25 godina. Ali to su najbolje godine za rat, to najbolje čovjek, mladi čovjek može iznijeti u ratu, mm-hmm. u tim godinama, pun snage, pun elana i ne baš previše pameti. Da, to ne mogu prosuditi, ali definitivno mogu reći, evo ja gledam iz ove perspektive. Imaš 18, 19, 20 godina. Imaš neku svoju ideju šta bi jednog dana želio biti, gdje bi se želio pronaći, u šta bi želio uložiti ti kao mlada osoba. I onda ti se dogodi rat. Dakle, ti jednostavno, jedino što te može privlačiti u tome je ta, osim naravno želja da preživiš, ta ljubav prema domovini. Jer mogu si preživiti da si otišao negdje van, ali ta, u tim trenucima kada znaš da zapravo sve se ruši, da imaš opciju, možeš otići ako se uspiješ izvući, ali možeš također doprinijeti svojoj domovini, to je nešto što je za mene u današnjem vremenu toliko neshvatljivo da ti ostaneš praktički sa 18, 19, 20 godina bez svega onog što si želio biti i stavljaš se za Hrvatsku. Da, a rekao sam prije u razgovoru da smo jako dobro živjeli. Mm-hmm. Ja sam upravo to. Imao privatnu svoju firmu, sam imao sa prijateljem koji je danas živ, nažalost 100% ratni vojni invalid, mm-hmm. Goran Malinović. Mi smo firmu imali svoju, radili smo PVC vrećice za zamrzivač, one vrećice, mm-hmm. i one sa ručkom vrećice koje danas se koriste, evo sad pokušavaju 23. godine da ih izbace. Mm-hmm. Znači jako se dobro živjelo. Pokojni brat je imao kamion, veliki kamion 20 tona,
Znači, živjeli smo dobro. I ostaviš to sve i uzmeš pušku u ruku i znaš da su ti šanse za preživljavanje jako male. Nisu to svi napravili, mm-hmm, i to volim ponoviti, uvijek ću ponavljati. Oni ljudi koji su bili spremni 1991. godine uzeti pušku u ruku i koji su uzeli pušku u ruku i stali braniti bez kalkulacije, bez toga ćeš dobiti plaću, ćeš dobiti mirovinu, što sad svi govore, lako njima, on ima mirovinu. Ko je znao kakva mirovina, o čemu, mm-hmm, nismo razmišljali o ničemu. Mi smo razmišljali da nam ne okupiraju našu domovinu. To nam je bio jedini cilj, da obranimo i da stvorimo neovisnu Republiku Hrvatsku. To nam je jedini cilj bio i jedina plaća koju smo imali, ali to je najveća plaća, tog novca nema koji može platiti tu ljubav. A Sipo, koliko je tih ljudi bilo točno? Nije bilo više od 50.000. Od četiri, za cijelu Hrvatsku govorim. Za cijelu Hrvatsku. 50.000 ljudi. 50.000. A mi govorimo o nekih 500.000 ljudi koji su kao službena neka. Koje je vaše mišljenje o tome? To je zapravo stavljanje ljage na sve vas koji ste tamo došli i položili svoj život. Nažalost, politika je uspjela od tih ljudi uprljati tu generaciju koja je zapravo stvorila Republiku Hrvatsku. Mm-hmm. Ja neću pljuvat niti govoriti da su manje važni ljudi koji su ušli 92. godine u Hrvatsku vojsku. Ali tad je Hrvatska država bila priznata. Mm-hmm. Tad je u Hrvatsku vojsku, kad si ušao, potpisivao si ugovor, imao si plaću, nakon dva ugovora imao si pravo na stan. Masa je ljudi ušla radi toga u Hrvatsku vojsku. Mm-hmm. Hvala i njima, ja nemam protiv nikoga ništa. Ali je stavljeno u status branitelja da su stavljeni i ljudi koji su radili po kancelarijama, koji su radili po ministarstvima obrane ili bilo što, stavili su, svi su stavljeni pod branitelji. Zato se, nažalost, ta brojka napuhala, jer ne možemo mi zaboraviti da je u Oluji bilo pod oružjem, pred Oluju oko 200 i nešto tisuća ljudi, mm-hmm, je bilo. Znači, kad vi kažete brojku 500.000, izgleda puno, a kad pogledate, iako to je nerealna brojka, znači to je po mene totalno nerealno, to treba poizbacivati tu svega i svačega, koje je stavljeno ovako, koji nemaju veze za branitelje. Mm-hmm. Za mene je branitelj onaj koji je imao pušku, bio u rovu i borio se. To je za mene branitelj. A 91. godine nije bilo više od 50.000 ljudi koji su bili spremni, mm-hmm, riskirati. Mm-hmm. Ovi drugi su promatrali i čekali. Pa evo sad, to sam Plenkoviću rekao u lice, ili Jandrokoviću, ne bih, njih vidim stalno pa im kažem. Rekao bi ja svakome ko nije bio. Da, istina, istina, istina. To je istina. Lako je bilo po ovim zrinjevačkim hodnicima hodati i gledati koji ćeš danas kroasan pojesti. Mi tamo nismo strašno kruha imali u Vukovaru. Vjerujte mi, kruha nismo imali zadnjih mjesec, da nismo znali kako kruh izgleda. Uh-huh. Tako da, kažem, a ti ljudi, ti iz tih hodnika i prije njih, ne govorim sad samo ovdje sad trenutni, ali i prije njih, uprljali su ove ljude, ove istinske ljude, heroje, ljude koji su bez kalkulacije stali i, mm-hmm, htjeli. Oni su ih se odrekli, pregazili, isprljali kroz politike, kroz udruge, kroz ovo, isprljali su te ljude, zabili im etikete da su pijanci, da su kockari, da su krezubi, znači sve one najgore epitete, tu se i mediji uključili normalno zdušno, mm-hmm, da se ta jedna populacija ogadi mladim ljudima. Ja mislim da bi to trebao biti primjer, ogledni primjer tih momaka koji su bili 91. godine, mm-hmm, biti ogledni primjer mladim ljudima danas. Jer evo, sad, ja sad samo vaše generacije, kako bi se postavile, sada uzmite grad kao Veliku Goricu, evo, to je blizu Zagreba, i da je prepustite sad mladima 2023. godine, da možete raditi šta hoćete. Možete ući u čiju god hoćete kuću, možete ući u bilo koji dućan, možete, imate pušku u ruci, možete ubiti kog hoćete, policije nema uviđaja. Nema mm-hmm, ničega. Znači, možeš raditi šta hoćeš. Anarhija na djelu. Vukovar je bio prepušten ljudskim vrijednostima. Upravo. Nama, mm-hmm, braniteljima. Bio je prepušten ljudskim vrijednostima. Ja se mogu pogledati u ogledalo, znam da nisam ništa napravio nečasno, a mogao sam napraviti što sam htio. Znači, mogao sam ubiti ko sam htio, mogao sam susjeda koji mi se nije sviđao facom ili da me kao dijete potjerao sa igla, karikiran za glupost neku, mm-hmm, u školi ko ti nije dao gumicu, mogao si napraviti što si htio. Policija nije postojala, policija je bila s nama na položajima. Razumijete? Znači, uh-huh, i niko ništa, evo govorim za ovih 18 pomaka s kojima sam cijeli rat proveo, a i za druge branitelje Vukovara, nema ničega što smo napravili nečasno. Hranili smo i brinuli se kad smo imali vremena, ne gledajući tko je tko, kad je Vukovar pao u okruženje,
Ma tu je jedan najbolji snimak, jedan na YouTube-u ima taj snimak. Ja kad to vidim, meni ono, stomak mi se okrene od muke. Žena na predaji, Srpkinja, TV Beogradu, kaže, pljuje po dečkima, nabraja neka imena i nažalost sva ta imena koje nabraja, ti se ljudi vode kao nestali dan danas. I vadi kruh i kaže, evo mi danas kruh imamo i kida od kraja kruha i jede. Ima taj snimak na YouTube-u. Ja kao hrvatski branitelj u Vukovaru, u turbo vodu, nismo kruha vidjeli zadnjih 20 dana. Nestalo je kvasca, nije se radio se u malim količinama, davalo se civilima i treba se davati ženi, djeci, zbog njih smo se i borili da ih sačuvamo. Ali onda ne možeš me prokazati na predaji grada i vikat da smo ti mi, da smo mi ustaše, da smo mi ovo, da smo mi ono. Zbog takvih riječi su ljudi gubili glave. Ljudi su gubili glave. Vratit ćemo se Stipo svakako na to stanje društva, ovo što ste rekli, koliko su hrvatski branitelji ne samo marginalizirani, nego predstavljeni u javnosti, što preko medija, što preko voditelja politika, ali ajmo se zadržati kod te brojke. Franjo Tuđman je upravo rekao da je tih 300, na kraju rata je spominjao nekih 340-350 tisuća ljudi. Recimo da je to tako. To je realno. Ko je dopustio da tu bude, da ta brojka bude pola milijuna? Politika. Nemaj. Biću možda dosadan u podcastu što stalno govorim jedno te isto. Politika. Jer politika odlučuje o svemu. Politika možemo reći koji ljudi iz politike. Koja su to imena koja su dopustila da se tako napravi sa braniteljima? Nažalost, HDZ. Nažalost. HDZ je to napravio. Jer kontrolira tu populaciju. Pušto je sve i svakoga da bi imao glasačku mašineriju. Da ne ulazimo sad u preozbiljne teme, da uzimamo što su napravili sa zakonom o civilnim žrtvama rata, mislim, da ne davimo mlade ljude, ali koji gledaju podcast, ali to je politika napravila. Jer htjela je prvo obezvrijediti ove čast, jer kad pustiš neke ljude koji su nečasni, koji nisu zaslužili, nisu zaslužili da se uopće imaju status hrvatskog branitelja, kad pustiš takve neke ljude, onda razvodiš cijelu priču. A to je njima bilo bitno, razvodniti priču da ne bi se ti ljudi sa svojim vrijednostima, da se ne bi rekli nakon 10 godina, 15, 20, da ne bi rekli čekajte malo, pa ne možemo više ovako. Evo, to je mene natjeralo u politiku. Kad sam vidio što se događa, ja nisam ušao u politiku više radi sebe, meni ne treba, stvarno mi ne treba ništa, u životu mi više ništa ne treba. Ali sam ušao radi mladi, pa kom ćemo ostaviti Hrvatsku? Za čeg smo se borili ako ćemo otjerati, a otjerali smo, politika je otjerala više ljudi nego što i četnici otjerali u ratu, ako potjeramo mlade ljude, dečke i cure, pa za čega nam je ova država? Kom ćemo je ostaviti? Jer je 15.000 ljudi poginulo da žive tu Pakistanci. Ja nemam protiv nikoga ništa, niti protiv nijedne vjere, rase, stvarno nisam čovjek od mržnje. Ne mrzim ni svoje neprijatelje protiv koji sam se borio. Ali ja volim svoje Hrvate. Ja želim da ovdje žive Hrvati. Svako je dobro došao u goste, na ljetovanje, doći, ali da mi izgubimo demografski za 50 godina hrvatsku državu, da budu neki drugi ljudi ovdje na ovom bogom danom državom, od mora, od planina, od ravnice, da je prepustimo nekome drugome. Zato što su mi pokvareni, kradljivci, lopovi i ne znam što, ljudi u politici to govorim, normalno, i da vas nije briga što je 400.000 ljudi otišlo. Pa vjerujte, mene to boli, ne mogu vam reći koliko me to boli. Zašto bi od mog prijatelja djeca se bolje osjećala u Irskoj i bila bolje prihvaćena u Irskoj nego što da su prihvaćeni u svojoj državi za koju se tata njihov borio za državu. I da se nije borio, nebitno, ne govorim sad samo za branitelje, nebitno. Zašto bi neki mladi čovjek našao sreću u Irskoj, u Njemačkoj i bilo gdje drugdje, a ne našao i dobro radio, dobro živio u svojoj državi, u svojoj kojoj smo sanjali tolika stoljeća i sad je dosanjali i sad je pokrali i potjerali ljude i čemu onda? Jesu vladajući stvarno toliko ravnodušni oko tih stvari? Dakle, da znaš da ti je otišlo 400.000 ljudi, da, evo, vi ste, niste u tim krugovima, ali tamo ste upućeni više nego i Marko i ja i mladi koji gledaju. Dakle, jesu oni stvarno toliko ravnodušni na tu činjenicu da ti mladi odlaze, da svoj nacionalni identitet napuštaju i traže ga negdje drugdje? Evo, samo da se nadovežem na tebe, samo da napomenem, Slavonija je prva regija po depopulaciji u tom periodu među 2015. i 2020. Ali da utješim naše mlade, Požeško-slavonska je druga. Nažalost, slaba utjeha, ali nažalost Požeško-slavonska je druga.
Znači, zapravo cijela Slavonija, kad budete Virovitičko-Podravsko, znam i da su porazni rezultati popisa stanovništva, znači zapravo cijela Slavonija. Ovaj, zašto? Pitao si me, Gabriel, jel oni osjećaju to ili ih stid? Ne, nije ih stid. Ja ću ti sad reći otvoreno i javno, ne, nije ih stid, baš ih briga. Njega ne zanima hoće onaj početni posao, što sam volio vidjeti mlade osobe prije 5 godina, da ne reklamiramo koje dostave koje se vrše biciklujemo, ja sam volio vidjeti mladog studenta da pedali, da se ide zaraditi ako je došao negdje, pa da pomogne svojoj obitelji, da jasno, zaradi da, koju da, kunu preko student servisa, da vozi dostavu dok sa školuje. Meni to bilo fora vidjeti i bilo mi drago vidjeti mlade ljude da ovo. Danas više ne možete vidjeti mladog čovjeka, Hrvata da voze, vidim ljude neke koji voze sa mobitelima, sa navigacijom i ne znaju jednu riječ hrvatskog jezika. Meni to nije dobro. Meni to nije dobro. A njima to ne smeta. Njima to ne smeta. Jer taj isti koji vozi tu, on će isto platiti porez. Da. On će, onako radit u nekom dućanu, u nekom skladištu ili na građevini i ne zna hrvatski jezik, uopće nije ovaj odavdje, ali zna raditi svoj posao, njega to ne zanima. On će isto platiti porez, to što radi, platit će, odbit će mu se od plaća, on će napuniti proračun, on će opet dijeliti svoj kolač između sebe. A ko se zove, je li to Marko ili je to King Shung Yang, njima je tako svejedno. Meni nije. Meni nije. Što god neko je može proglasiti, ne znam čim. Ja prvo volim svoj narod i poštivam sve druge narode. Ali volim svoj narod i prva mi je briga za svoj narod. Mm-hmm. Mislim, a na njima to nije, ja to vidim svaki dan. Vi njima možete reći šta god hoćete. I koliko sam puta govorio. I sad ću još više, pogotovo to za mlade. Ali vi njima govorite to, on će se ustati sa onom replikom bez pobjeda, napisano pismo, pitanje ili odgovor neki od PR-a njihova, on će reći, pa Čipe, ti imaš narančastu majicu na sebi. Ono, nema veze s vezom, njega ne zanima što ja pitam konkretno, da mi reci zašto to i to. Ovaj. On će ti reći nešto ono što nema veze, nešto njega ne zanima, kasnije kad sjednu se smiju i baš je briga. Ovaj. Baš ih briga. Ljudi bez empatije nemaju osjećaj, ne osjećaju narod i ne idu među ljude. Ono što sam rekao na početku podcasta, ja volim otići među ljude, ja nemam problem i drago mi je prošetati i drago mi je čuti tuđe mišljenje koje razlikuje se od moga. Ja nemam problem s tim. Ne bi baš rekao da Andrej Plenković ili predsjednik Sabora ili bilo ko prije, od njih bio li ministara, bilo kojega da ide po ulici i da ode u dućan i da ne srećem ih baš da idu. A ako idu, onda idu zaštitari sa njima i onda idu opet u kontroliranu, ako idu na neki predizborni skup, onda im dočekuju njihovi gdje se plješće, gdje se ovo ne čuje i ne zna. U stvari zna, ali ga briga, ali i sliku stvara drugu koja je nerealna i nije istinita. Znate što mi je najtužnije od svega, Stipo? To što ti ljudi su, zaista me ne zanima ad hominem, ko je to. Ali govorimo o ljudima koji, kao što sam kažeš, ne osjećaju Hrvatsku onoliko koliko ju osjećaš ti ili onoliko koliko osjećaju određeni saborski zastupnici. Najtužnije od svega što ti ljudi koji su na poziciji, koji mogu dirigirati, recimo, obrazovnu politiku, kulturološku politiku, oni zapravo to ne rade. Ja sam, evo, meni je sestra inače maturantica i baš sam za pripremu ovog podcasta otišao vidjeti kako izgleda njen udžbenik iz povijesti i tamo sam vidio da udžbenik ima 400 stranica, što je pohvalno, ajde, ok, ima tu materijala za učenje, ali od tih 400 stranica, znaš li koliko je stranica bio o Domovinskom ratu? 14 stranica o Domovinskom ratu. To je stravično. Ja sam, recimo, imao priliku. Imao sam taj blagoslov, recimo, rekao sam ti već, tata mi iz Tovarnika, pričao mi je te stvari, kako je prije početka tog rata, budući da je imao 13 godina kada je počeo rat, pričao mi je do tog 7. 8. mjeseca kada je bio tamo, kako je izgledala ta priprema za sve to. Marko i ja smo imali priliku u tim školama, recimo, imati pojedine nastavnike koji su svoje predmete pokušavali vući paralelu sa Domovinskim ratom i do neba sam im zahvalan za to. Ali što je sa onim mladim ljudima koji nemaju tu priliku doma, koji nemaju priliku u, recimo, obrazovnom sustavu to shvatiti, jer očito sustavno im se ne dopušta na tih 14 od 400 stranica i to što si rekao, di je meni glava zadnjih 2 tjedna škole? Da ne govorimo o srednjoj školi gdje sam malo i znam di ću šta ću, znači meni rade, sve, upravo to, puberteti, sve upravo to, di sam ja zadnja 2-3 tjedna škole? Ja sam u nebesima. Da. Kako ti mladi ljudi koji nemaju tu priliku kao što smo, recimo, imali mi, mogu uopće doći do tog nekog sadržaja. Moje pitanje je zapravo
radi li se dovoljno na popularizaciji Domovinskog rata kroz muzeje, knjige, škole, filmove ili slično? Nažalost ne. Nažalost ne. I to je opet, kažem, krivo Ministarstvo kulture, Nina Obuljen. Ja sam im postavio pitanje sada, prije tjedan dana u Saboru, koliko ste novaca daju za srpske novosti, znači za pamflet jedan SDSS-a, gdje se izruguju sa požarima kad su bili u Hrvatskoj prije dvije godine, gdje je naslovna stranica lepa, lepa njihova, lepo gori. Oni se rugaju s nama i financira se iz državnog proračuna. Financira se od vaših roditelja i svih ljudi koji rade i koji uplaćuju u državni proračun, istog se tog financira. Ja sam ih pitao, dajte mi recite, molim vas, jeste snimili film o Blagi Zadri? Jeste snimili o Kati Šoljić, o četvorice braće Šoljić, o tolkim herojima Marku Babiću, bilo kojima, drugo, o drugim ljudima iz Splita, iz Banovine naše, o Čađi jednom, o Pauku, ili ima jedan film koji ste vi snimili? Koliko ste novaca dali za tu stvar? Ništa, odgovor je, ustane se i kaže, gospod Mlinarić, ali vama frizura nije dobra, mislim, ono, a razumije, to ne možete vjerovati, to je. Znači, ono, čovjek ostane u čudu, ne, ja ne znam kako se više suzdržavam, da im stvarno ne kažem ono što ih ide, A evo vama jedan prijedlog, vama mladima, vidim da ste aktivni, da vas ima puno, evo vam jedan prijedlog što nije teško vam napraviti, ajde odite napravite jednu anketu. Uzmite se to u zadatak kad bude malo ljepše vrijeme, kad bude malo više ljudi na trgu Bana Jelačića i na Cvjetnom trgu, pa se vas 5, 6, 10 raspodijelite i odite s jednim pitanjem da pitate ljude kad je pao Vukovar i da kažu datum i godinu i da kažu kad je bilo ovaj teroristički napad u Americi. Da vidimo što će više ljudi znati. Ja se bojim da će biti poraz, da će ljudi više znati za 11. rujan, nego li će znat za 18.11. kad je pao Vukovar. I tu se onda vidi i obrazovanje, ali tu se vidi i politika medijska i politika što diktira i koje teme nameće i što nameću, a što skrivaju i što zatamljuju. Ja se bojim da će biti rezultat poraz. A što biste vi konkretno napravili da popularizirate Domovinski rat? Kako bi ga ti popularizirao? Više filmova, igranih filmova, na primjer, nema ništa, da je vrijednost spomena od ovog. Pa evo, Srbi rade film o Oluji. Biće prikazivan u njihovim osnovnim školama, neki dan sam pročitao. Znači, oni će u osnovnim školama, u srednjim školama puštati taj film, znači, bljuvotinu, laž, sve izmišljene gluposti, oni će to njima servirati, da je to, i oni će ih zapravo učiti krivo. Učit će ih krivo. Mi svoju istinu nismo snimili nigdje. Nema ni jednog filma koji bi nekom mladom čovjeku mogao, onaj broj kako se zvao, broj 55, tako nekako ovaj film, to je jedini film koji je evo rekao iz Domovinskog rata da je nešto. Toliko veličanstvenih filmova se moglo snimiti. Drugo, kroz obrazovni sustav, da se iz povijesti puno više uči. Šta će učiti mladi ljudi 400 strana o Egiptu, 100 stranica o starom Egiptu, ne. Mislim, može se to proći, treba se proći, ali dovoljno na dvije stranice. Pa uči svoju povijest, znaš što je se događalo na ovim prostorima gdje tvoj narod živi, gdje ti živiš u tome, ne samo 1991. godine, i prije, što se događalo, što je sve bilo ovdje, istinom. Znači, puno se stvari može napraviti i kroz nevladine udruge, i kroz normalno, apsolutno, politiku. To se tako lako potakne kad ti imaš financije, kad ti možeš potaknuti druge ljude da to radi. Ali vi ne da imate financije ko se hoće toga uhvatiti. Mm-hmm. Da ima problem. To se postavljaju noge, tog se minira, tog se pogleda. Mm-hmm. To je tako i to je nažalost je to tako, ali ja se nadam. Ja nisam pesimist. A zašto je tomu tako? Pa zato što politika to hoće. Zato ne može on promovirati neke vrijednosti i sjediti sa Miloradom Pupovcem i sa Anjom ono potpredsjednicom vlade Šipragom sjediti i reći snimit ćemo mi film o Oluji. Ne, Anji je trauma što se ona vozila u traktorsku prikolicu, najveća trauma njoj u životu i ona je to prvi dan sabora rekla. Nisam ja reagirao, odmah prvi dan sam reagirao. Sam rekao, pa ti si cura moja draga se vozila autocestom 300 km, niko ti ništa nije napravio. Pa gdje je kolona iz Vukovara, daj mi reci. Gdje je kolona iz Vukovara? Gdje su ljudi? Gdje je 1800 nestali još se vodi? Gdje su vukovarski ranjenici završili? A
ti si sjedila, tebe najveća trauma što si sjedila na traktorskoj prikolici zato što tvoj otac i tvoj htjela napraviti ovdje da je to velika Srbija. Pa čekaj malo, čekaj malo. Smo bili fair i korektni, pa izašla si, pustili su te i evo vratila se i potpredsjednica si vlade i bila se i saborska zastupnica, sad si potpredsjednica vlade. Pa ne znam šta bi vam više još trebali dati. A naši zbog toga, zbog te koalicije, zbog uvijek nekog tog trgovanja, i šta će nam Europa reći? Mm-hmm. Šta nam Europa ima reći? Europa nas je ostavila 90. godine, 91. godine, zažmirila je i okrenula je glavu i rekla je JNA i tadašnjem vodstvu Jugoslavije, riješite to za 15-20 dana, mi ćemo okrenuti glavu i riješite to. Neki momci su rekli, nećete baš tako riješiti za 15-20 dana, neće tako baš biti. Pa su onda morali priznati činjenično stanje i ovo. Ali, uveli nam embargo na oružje, uveli nam sve ono, nikakvu pomoć nismo dobijali, znači ništa. Znači, ta licemjerna Europa je zažmirila. Kog se mi onda bojimo? Brisela? Njemačke? Pa treba se oni stiditi nas. Jer su nas ostavili i okrenili su glavu nad žrtvom. Okrenili su glavu nad žrtvom. Ali Stipo, ta ista Europa koja je cilj zapravo uništi taj nacionalni identitet kako bi se otvorile granice za mogućnost da se sustav rada razvije u mnogim razvijenim zemljama. Upravo to kada nameće recimo Hrvatskoj može biti pogubno. Ja gledam opet taj Domovinski rat, to ne samo da ja gledam, nego to mora biti temelj nacionalnog identiteta. Mora. I ako se pristupa nacionalnom identitetu na način, temeljima nacionalnog identiteta, na način da im se da 14 od 400 stranica u jednom udžbeniku iz povijesti, iz temeljnog predmeta gdje ćeš učiti te stvari, onda je to poraz, priznavanje poraza i otvaranje prostora za gubitak nacionalnog identiteta. Jel ti gledaš isto možda na taj način? Gledam isto i Europa je, što se rekao Gabriel, Europa se odrekla svog temelja. Mm-hmm. Odrekla se katoličanstva. Ona je se svog temelja odrekla i kreće urušavanje. Mm-hmm. Znači, odite u Berlin, odite u bilo koji veći grad u Europi, pa ćete vidjeti kako se tamo živi i što je tamo na djelu. I što je za njih normalno i novo normalno što je za njih. To što je za njih normalno i novo normalno za mene će biti uvijek nenormalno. Pa mogu me optužiti da sam ne znam šta, da sam ne znam što, ali za mene to nije normalno. Mm-hmm. Ako jedna država ima svoj temelj u vjeri, u Domovinskom ratu, u nekim vrijednostima koje su čiste i koje nema spora, ako gradite na tome, onda taj narod ima budućnost. A ako ne gradite na tome, ako to sve počnete izvrtati i sve počnete blatiti, onda dobijete ono bezličnu masu koja ne zna ni šta je, ni ko je, ni gdje je. Mislio sam da to pita za kraj, ali sada mi stvarno dolazi kao dobro pitanje. Koja je zapravo tvoja neka vizija države? Jel ti misliš da bi taj povratak katoličanstva u našoj Hrvatskoj bio neki dobar početak kako da se naše društvo revitalizira? Jer, znaš šta, nekako razmišljam, pokušao sam se staviti u tvoju glavu i baš sam ono bio u miru nekih desetak minuta i slušajući tebe u svim prijašnjim gostovanjima, imao si teške situacije u logoru. Dakle, ti si ušao sa svojih 18-19 godina u taj rat, pokazao si ono, stavio si sebe na crtu. Tebe su odveli, nagledao si se u toliko malom periodu toliko ružnih stvari. I nekako gledam tu tvoju vožnju autobusom, recimo od tog logora, o čemu ti razmišljaš u tim trenucima? Ili o čemu razmišljaš kada se kada dobijaš te batine, kada odlaziš iz logora, jel ti jedino u glavi može biti, bit će sve dobro. Ipak će ova zemlja biti nešto za što se isplati prolit krv, za što se isplati dobiti tu batinu. I kako zapravo sada onda gledaš na to, odnosno šta ti je bilo u tim trenucima, koja je tvoja vizija zemlje bila? Za šta si se ti borio? Da, borio sam se za državu koja će cijeniti, poštivati prvo svoju mladost, a kad poštivate svoju mladost, onda poštivate i starost. Uh-huh. Mislio sam da će to tako biti. Uh-huh. Sve batine koje sam podnio u logoru, ne samo ja, nego svi momci koji su bili, a to je tisuće ljudi prošlo u logoru, da i to kažem, država nikad nije stala iza logoraša i tražila ratnu odštetu. Niti za pokvaljena sela, gradove, porušeno, trećina Hrvatske srušena, za logoraše koji su bili na teritoriju Srbije ili pa u okupiranom dijelovima, po zatvorima, po logorima, nisu dobili nikakvu odštetu. Ne da nisu dobili odštetu. Hrvatska država nije uopće uputila zahtjev za odštetu. To je ono da čovjek, da zdrav razum, da ne povjeruješ.
Mi smo dobili batine, zateklo me priznanje Hrvatske 15.1.1992. godine u Nišu. Mi smo dobili strahovite batine, cijelu noć su nas tukli. Kad više nismo imali snage da nas tuku, poslagali su nas u hodnicima na pločice da legnemo i trčali su s vojničkim čizmama. Sad zamislite kad čovjek od 70, 80, 90 kila u trku, to su pucale kosti. To se čuo kako pukne kost. Jer noć je bila, čuje se sve, pucale su kosti. Meni je pukla kost na prstu, kad mi je skočio, pukao mi prst. I zarastao, no, bez doktora, kakav doktor, kakav longeta, kako šta. Ovaj. Ali, kad su mi čuli, kad smo došli u Mitrovicu, nakon dva mjeseca, u logor, gdje su oni imali neki radio mali i gdje su dobili na porukama, smo dobili od Međunarodnog Crvenog križa od obitelji, da je Hrvatska priznata. Ma nikom nije bilo žao što smo dobili batine. Mi smo u svojoj glavi, kad smo bili takvi prebijeni, izmlačeni, vratili nas u sobe, mi smo mislili da su oni negdje stradali na ratištu, pa da je ovo bila osveta na nama, da su negdje ono, dobrano dobili po repu, što bi se reklo, i da su se iskalili na nama. Tek smo kasnije shvatili da je Hrvatska država priznata. Pa to nije bilo, to je neopisiva sreća. Mm-hmm. Kakva batine, kakav slomljen prst, kakav ovo, to ne, ne znači, vjera u dobrobit, da si radio pravu stvar, da si bio na pravoj strani i da si stvorio nešto što su generacije sanjale. Mm-hmm. A sada, sa 2023. godine, kad gledam ono što su generacije sanjale i mjesto da Hrvatska je u to vrijeme imala 4,5 miliona stanovnika 1991. godine i tih godina, a dijaspora ili naši iseljenici ih je isto toliko možda broj vani koji žive, da si ti u ti 23 godine, 30 godina od rata, ali evo 23 od Oluje, od mirne reintegracije, da si uspio vratiti od tih 4 miliona Hrvata koji žive vani, da si uspio vratiti jedno 2 miliona, pa da Hrvatska država danas ima 6,5 miliona stanovnika. Ne, mi smo napravili da smo obljutavili onima da uopće nisu ni pomišljali na povratak koji je došao pojedinačno, oni su ga masakrirali ovdje, politika opet. Čovjek se vratio tamo i rekao, ne idite tamo, tamo je stanje isto kao što je bilo prije. Je, sad se zove Hrvatska država, ali mentalitet i ljudi koji rade su ostali oni iz onog sistema. I ljudi se nisu vratili. A što se nisu vratili, ne smo potjerali ovu mladost koja je mogla biti ovdje. I zato, mladi, vama poruka. Ma nemojte bježati. Nemate razloga bježati. Prvo, to su obične kukavice. Znači, to je prvo, oni su obične kukavice. Oni se boje. Boje se jedino onoga koji je organiziran. Je li organiziran kroz neke udruge? Je li organiziran kroz klubove? Je li organiziran kroz političke stranke? Ne znam. Oni se boje samo organiziran. Lako je njima ako je neko pojedinačno sam, to će oni lako riješiti. Oni se boje kad se neko organizira. Ne dajte Hrvatsku, vi mladi, ne dajte, izgradite, ne treba se sada puškom boriti, ali se treba boriti, ne treba im sagniti glavu, uzeti kofečić u ruke i otići na busnu stanicu ili na avion i odletiti iz Hrvatske i ostaviti ovu državu. Nemojte im dati, jer nisu je oni zaslužili. Ovi koji je vode, oni je nisu zaslužili, vjerujte. Mm-hmm. Sjajna poruka, Stipo, ali ja bi se samo kratko još samo vratio na Vukovar, odnosno na te mirovine što si sad spominjao vezano uz logoraše. Postoje li možda neki ljudi koje znaš da su bili pripadnici milicije ili vojnici sa Ukrajine koji dan danas primaju recimo hrvatsku mirovinu ili koji su recimo nakon te mirne reintegracije 98. ostali recimo raditi u nekim hrvatskim službama? Puno ih ima. Ima ih puno. Wow. Znači ljudi koji su napadali. Koji su se borili protiv nas, su dočekali mirnu reintegraciju, taj famozni Erdutski sporazum, su dočekali kao pripadnici. Onda su bili te teritorijalne obrane, kasnije kad je prošla Bljesak i Oluja, kad su oni vidjeli da više od tog plana nema ništa, da je to samo pitanje hoće se riješiti mirno ili će se riješiti vojno u dva dana se uzeti, oni su postali milicajci. I Hrvatska država je preuzela po Erdutskom sporazumu sve te njihove službenike, pa i milicajce njihove integrirala u hrvatsku policiju. Ti ljudi prvo su bili polupismeni, uopće nisu imali policijsku, masa je od njih. Pa su ih naši onda obučavali, vodili su ih u Valbandom, pa su ih tamo obučavali malo i ovo i ono. I nakon 2-3 godine Hrvatska država ih se polako rješavala tih kadrova. Ali taj kadar kad je odlazio 2000. godine, 2002. godine u mirovine, oni su odlazili po zakonu o hrvatskim braniteljima. Znači, i kad sam ja Tomu Medveda prije 2 godine pitao, pa Tomo, zašto ste... Ja ne kažem da si to ti napravio, niti sad govorim da si to ti napravio, ali si to trebao ispraviti.
tu nepravdu koju je napravio prije tebe. Pa zato si postao ministar i zato moraš neke stvari, ako je napravljeno krivo, vratiti na pravo mjesto. Mm-hmm. Ali ne smije. Jer ne smije od Milorada Pupovca i ove dvoje ruke koje petkom trebaju. On to ne smije napraviti. Jer su ucijenjeni. To je suludo. Da. A ljudi, znači, koji se borili protiv Hrvatske države, hrvatski porezni obveznici, ljudi koji su bili protjerani i danas rade pune u državni proračun, plaćaš njima mirovine. Da ne govorim na drugim stvarima gdje su sve dobijali i šta sve dobijaju. Vjeruj, pa evo sad izlaze u medijima gdje je Hrvatske, gdje je SDSS, Dragana Jeckov, gdje su izašle one prepiske, 30 firma SDSS-a da dobiju poticaje bespovratne. Pa dajte mi recite, mladi, koji je od vas dobio, ko vas je pitao, vam treba milion kuna pa da pošlete neki svoj biznis da dobijete bespovratne poticaje. A niko vas nije pitao i niko vas neće ni pitati. Ali bome, vidimo sad iz medija, da, bome pitaju za firme iz SDSS-a da se donese i kaže gdje odradite ovo. I onda pošalje još poruku, je li odrađeno, kad će biti, hvala ti, i jo. Mislim, strašno. Ali moguće da je toliko ravnodušje između hrvatske mladeži i dvije ruke koje su petkom podignute. Kako je moguće da su dvije ruke jače od hrvatske mladeži? Tri ruke. Tri ruke. Tri ruke. Vjerujte mi da im je važnije. Vjerujte da im je važnije. Neshvatljivo, neobjašnjivo. Ne postoje riječi u hrvatskom riječniku koje bi ja to mogao pisati. Mislite da oni ne znaju, da ove kolege iz HDZ-a, da oni ne znaju da 400.000 ljudi odselilo iz Hrvatske? Pa to oni znaju. Oni su to znali možda prije nego sam ja znao. Mm-hmm. Jer imaju podatke, ja tako, da, podatke imaju od ovoga zavoda koji je vršio popis. Znači, dok je Hrvatska, znači oni to znaju. Briga njega, njega to ne gleda na takav način i onda uvijek oni pokušaju, to vam isto koju, kad čovjek osjeti neku svoju krivicu, on tražiš neko opravdanje, neko jeftino opravdanje da bi sebi savjest opravdao. Tako i oni vjerojatno sebi nađe, on će pomoći jednom možda pomoći jednom nekome čovjeku mladom ili nešto, pomoći nešto i on sebi utješ s tim, evo ja sam pomogao nekome. Mm-hmm. Nije politika da pomažem pojedincu. Ja se uvijek ježim kad mi se ljudi javljaju e-mailom ili nešto, pa mi za osobni slučaj nešto tražiš. Ne, politika je sustav koji treba napraviti da svi ljudi mogu pod jednakim uvjetima imati i mladi ljudi, a ne da ja te zaposlim zato što imam tamo vezu, pa kajem da primim ovoga, a oni drugi 10 dolaze bez veze na natječaj. Jer se zna već ko će biti primjen. To se radi, to smo vidjeli da se radi i to je modus operandi. Vidi se da do premijera ide, hoće se u Hrvatske šume pripravnik zaposliti. Da čovjek mladi koji je izašao s fakulteta mora premijer države odobriti da bi se taj čovjek odradio pripravnički godinu dana. Pa dokle smo mi to došli? Ali što onda takvog, kako onda takvog čovjeka ostaviti ovdje? Kako onda tog mladog ostaviti u Hrvatskoj da ne skupi kofere i ode van? Pa morate se boriti. Morate se boriti. Morate naći svoju borbu koja je. Ja vam samo jedino kažem, to nije oružje. Znači, to je definitivno, to nije oružje i Bogu dragom hvala da nije oružje. Ali druge sisteme, bori se ili kroz političke stranke, uključit se i potjera te ljude, da ne upotrebim ružnu riječ, potjerati ih sa njihovih pozicija. Preuzeti mladi ljudi, školovani, obrazovani, lijepi, zdravi, preuzeti odgovornost. Evo, spominjao si oružje, ali nisi za oružje. Gabriela, smo imali debatu o vojnom roku. Jesi li za uvođenje vojnoga roka, obveznog vojnog roka? Obavezno bi uveo, nije ga trebalo ni ukidati. Trebalo ga je smanjiti, ne bi ja 6 mjeseci baš mladog čovjeka, ali 2 mjeseca proći jednu ili 3 mjeseca jednu pješadijsku obuku, osnovu obuke, malo mladog čovjeka pomjeriti iz toplog obiteljskog doma, da, od zone komfora, malo ga staviti da se ustane u 5 ujutro, 5:30, da ima naglancane čizme, da zna pušku rastaviti, da zna ispaliti metak iz puške i te osnovne vojničke znanja naučiti u 2 mjeseca, 3 mjeseca, to ozbiljne države imaju. Jedna Austrija to ima. Mm-hmm. Tako da to države koje nisu ratovale 70-80 godina. A mi, tipo Švicarska, kad su oni ratovali, oni isto imaju obavezan vojni rok. Da ne govorimo, da, recimo Norveška. Da. U nekim državama i žene cure idu u vojsku. Ali što to znači? Pa to je dobro za život. Naučiš neke vještine, naučiš snalaženje u prostoru, naučiš neke stvari koje ti koriste i u civilnom životu. Mm-hmm. Zašto se to Hrvatska odrekla? Niko ne može birati roditelje svoje, ali ne može birati ni svoje susjede država.
Mi imamo susjeda tako kako imamo. Mi sad gledamo kako se ponaša u Srbiji vlast, da oni još nisu, oni su još na nivou 90. godina. Mi njih imamo za susjede, mi to htjeli priznati ili ne. I mi moramo uvijek biti spremni da će odandje, ako taka politika bude, doći, da će doći, koji se mogu prije godinu dana i godinu i mjesec dana očekivati da će Rusija napasti Ukrajinu. Niko. Da ste nekog pitali 2021. godine, nekom rekao da nemoj biti teoretičar zavjere, nabili ti etikete. Ne, jedno jutro se probudili, opala, specijalna vojna operacija. Ko garantira za 5 godina, 10 godina, 20 godina, 50 godina? Da Bog da nikad. Mm-hmm. Ali ko nam garantira da neće neko reći, pa čekajte malo. A odgajate, a pričali smo u ovih sat vremena, obrazovni sustav, pogotovo u Srbiji, gdje ti mlade ljude truješ lažima. Kad neko ti se za 20 godina kaže, pa tamo je bila Krajina, Knin je bio glavni grad Srpske Krajine, Vukovar je bila Krajina, tamo Pakrac je bio, zapadna Slavonija je bila Krajina, ljudi moji, a mi vratiti. Nemamo se lagati. Pa neka djeca su rođena od 91. do 95. godine. Neka djeca su rođena za vrijeme takozvane njihove Krajine, rođena su u Kninu, u Petrinji ili u nekom drugom gradu koji je bio okupiran. Njemu u rodnom listu stoji da je rođen u SAO Krajini. Njemu u rodnom listu stoji da je rođen u SAO Krajini. I ako ga pumpaš stalno i kroz obrazovni sustav, i kroz filmove, i kroz ovo, i kroz ono, ako tako, i da neko kaže, ako sazdije njima vrijeme da oni osjete da mogu, oni će opet krenuti. Primjer govorim, ne, da Bog da nikad ne bilo rata. Jasne, onaj koji je osjetio rat u svom životu, taj ne želi, nikad ja bih volio da nestane, na cijelom svijetu barut da nestane. Pa tamo nam bilo teško u nekim stvarima gdje se koristio i za druge svrhe. Mm-hmm. Da tučemo ono kamenje, čekićemo 10 kila, nego da ga dinamit stavljamo. Jer smo ga iskoristili, napravili ga za pozitivne stvari, a iskoristili smo da se ljudi ubijaju između sebe. Ali kažem, ne bih želio rat, ali vi se morate spremati kao da će ga biti. Što da se zatekne da prođe još 10-20 godina, da mi imamo ljude koji ne znaju kako puška izgleda. I što da krene rat? A vidiš ti, oni govore zapravo da baš sa vrha Srbije dolazi ta vijest, da oni planiraju uvođenje obaveznog vojnog roka u Srbiji. To je zapravo bila vijest, ja mislim, prije nekih 10-11 mjeseci, tako nešto je bila priča, da oni razmišljaju isto o uvođenju obveznog vojnog roka u trajanju od 3 mjeseca. I baš Aleksandar Vučić govori, gledajte, ne možemo nekom uzeti, ne znam, 6 ili 9 mjeseci, što si rekao, ali 3 mjeseca svatko može dati za svoju zemlju. Radi li se išta konkretnije možda na tom planu? Evo, vidjeli smo prije nekoliko tjedana bio Marijan Pavliček iz Hrvatskih suverenista, Nedjeljom u 2 je baš bila emisija, i pitao ga je Aleksandar Stanković, jel se vi iz Hrvatskih suverenista zalažete za uvođenje vojnog roka? Sve to bilo nekako da, ali dakle, nema nigdje konkretnosti neke studije zašto bi to bilo dobro, koliko ljudi je potrebno za to, može li se to uopće provesti teoretski i praktički. Jel postoji tako nešto recimo u Domovinskom pokretu što se radi konkretnije? Postoji. Naš odbor za obranu je izradio studiju još prije godinu dana. Ja sam to komunicirao još prije u Saboru za vraćanje vojnog roka, obveznog vojnog roka, prije nego što je počela agresija Rusije na Ukrajinu. Dobro. Ja sam to komunicirao. Imali smo izračune, sad ne na pamet sad da govorim cifre, imali smo izračune koliko bi to koštalo zapravo. Republiku. I to uopće nije veliki novac. Ja mislim da je Kotromanović govorio da bi to trebalo biti negdje između 300 i 500 milijuna kuna kada bi se uvodio onaj klasični 9 mjeseci vojni rok. To je 9 mjeseci, a kad bi stavili na 2 mjeseca ili na 3 mjeseca, to bi znači u trostruko manje koštalo, ali nema cijenu ljudski život. Što sad će koštati to, karikiram, 300 milijuna kuna. Sad mi kažemo, joj, nama je to puno dat. A što za 10 godina ti tog čovjeka kojeg nisi htio uložiti u njega jedan dio novca, trebaš podići da on brani tvoju zemlju. Taj čovjek će poginuti za šta je onda skuplje, ljudski život ili novac? Sad bi neko rekao, evo današnja mladež, rekao bi, šta će meni vojska da ja naučim spremat krevet? Ne, to je krevet, to je sporedna stvar. Ja to govorim krevet zato što znam. Šta kažeš tim ljudima? Šta kažeš tim ljudima? Ma to je krevet uopće nebitan. Na kraju krajeva, kad u ratu kreveta nema. Ja ga isto nisam vidio, niti bilo ko vidio krevet, spavaš gdje stigneš. Znači, nije to poanta kreveta. Poanta je naučit nešto. Naučit pušku, kako se puni, kako se puca, kako naučit neke veštine. Poligon proći. Snalaženje u šumi, snalaženje na planini,
puno stvari naučiš. Disciplini, slušanju, da, zapovjedi. Znači, moraš neke stvari proći, naučiti, znati. I ti smatraš da se to u 2 mjeseca može? U 3. Da bi se moglo, bar ono, bar da neko ne ide kao da, ne daj Bože rata, da neko ide kao glineni golub, da ide ono, da stvarno ništa ne zna. Znači, evo, minimum ono 3 mjeseca da se onaj minimalna obuka prođe, da se, da se bar nešto mladog čovjeka nauči. Opet je to bolje nego ništa. Opet je to bolje. Je li se išta pričalo konkretnije, recimo, prema Andreju Plenkoviću ili drugim, recimo, ministarstvu obrane ili ministarstvu, dobro, ministarstvo branitelja zapravo nema nekakve ingerencije i veze sa tim, ali ministarstvo obrane, je li se možda njima išlo sa time, koliko se tamo ozbiljno razmišljalo o tome? Ma na odborima, ljudi i mnogi koji prate politiku misle da se događa samo u sabornici. Puno se stvari događa na odborima. Ima odbor za obranu, ima za sve, odbor za gospodarstvo, odbor za obitelj i mlade. Imate puno odbora ima i tamo se isto puno bitaka vodi koje javnost ne može vidjeti. Predlagali su mi to na odboru za obranu, ali to su vam uvijek izgovori. Jer nemaju oni političku odluku. To mora biti politička odluka. Da svi razumijemo sve. U biti, ono što sam ja rekao, zašto je bit politike? Zato što tamo politika odlučuje. Politika odlučuje o svemu. O svemu odlučuje politika. Politika odlučuje hoće li biti vojni rok ili neće. Kad politička odluka se donese, ministarstvo obrane samo je tu da provede. I MORH da provedu. Znači, onda oni kažu, slušajte, treba nam toliko novaca da izgradimo, sad još da poboljšamo spavaone, da ovo, ono, poligone, treba nam to, gdje ćemo napraviti te centre, u kojim dijelovima Hrvatske, da ne bude zbog skupoće, da bude bliže putovati ili šta ja znam. Znači, to je onda tehničko, ali mora biti politička odluka donešena. A Andrej Plenković nije donio, neće je donijeti. Neće je donijeti. A vidjeli smo svi, pa i ovi ljevičari koji, lijeve politike koje su u Hrvatskoj dosta jake, kad vidimo koji je u Zagrebu pobjedio i sve, gdje prije 2 godine, kad ste spomenuli bilo što, vojsko, ja znam kad sam ja spomenuo, rekao sam da sam spomenuo obvezni vojni rok prije agresije Rusije na Ukrajinu, gdje se oni ono izruguju, u čemu je ova priča, kakav vojska, pa to treba graditi vrtiće, to treba graditi. Kad je opalilo bome u Ukrajini, vjerujte mi, ti vrhu, oni vrli ljevičari su se povukli. Šta ti znači vrtić i škola kad jedna raketa ispaljena ili 5 raketa razori vrtić i školu i nestane u sekundi? Stipo, palo je tu prije nekoliko kilometara dalje odavdje. Nažalost, znam, nisam htio spominjati gdje je pored studentskog doma palo, da je palo samo 50 metara dalje, pitanje koliko bi... Pazi, nije to starački dom, uz dužno poštovanje svima. Dakle, to je studentski dom sa nekoliko tisuća studenata tamo. Da. To je najvitalniji dio zemlje. Da. Znaš li je li se išta konkretiziralo, što je to bilo na kraju? Nikad oni konkretno to nisu dali. Neke stvari ja ne smijem niti govoriti, jer pogotovo kad je na odbor za obranu, ako je zatvoreno za javnost, ja neke stvari ne smijem govoriti javno, ali glavno sam siguran da se to Hrvatskoj ne bi dogodilo 94. i 95. godine, da bi joj takav dron, takav jedan objekat prošao i neopaženo pao u centru grada Zagreba, da se to Hrvatskoj vojsci 95. godine... Ali ne samo u Hrvatskoj, nego to je NATO, znači prošlo je Rumunjsku i Mađarsku. I Mađarsku je prošlo, da. Ali ja sad govorim zbog Hrvatske, Hrvatska me zanima, jasno, i hrvatski čovjek i vojnik. To se ne bi dogodilo 95. godine, nažalost da nam se dogodi 2023. godine. Onda znamo gdje smo mi pobjedničku hrvatsku vojsku doveli od 95. poslije završetka rata, gdje smo je srozali da 2023. godine može doći od 15 metara objekat i past u sred grada i da vojska ne treba. Tu pobjedničku vojsku upravo vodio Blago Zadro. Dakle, spominješ ga često. I spominješ često mladim ljudima, među vama ovdje negdje sjedi Blago Zadro. Koje su to karakteristike koje Blago Zadro imao tada, a mlada osoba u 2023. mora posjedovati ukoliko želi biti kao on? Teško je opisati za današnje vrijeme kakav bi trebao, koje vrline ima. Ali ja sam siguran da je on među, gdje god je 100 mladi, 200, 500 mladi, znao sam svjedočiti, ja to uvijek volim reći i uvijek volim to usporediti i te usporedbe vući, pogotovo Blage Zadre i tog turbovoda gdje sam bio cijelo vrijeme, jer to je ta mladost od 18 do 25 godina. Kažem, i onda kad govorim. I onda kažem, uvijek među vama je to, ali znate koje osobine? Situacija ga iznjedri. Znači mora situacija iznjedri lidera. Znači, tako ja mislim da će iznjedriti
ne do Bog u ratnim vremenima, ali u mirnim vremenima da će iznjedriti među mladima nekog vođe, će se početi okupljati i početi se angažirati u nekim stvarima da idete mijenjati ovu državu na bolje. Misliš li da može to doći u zoni komfora u kojoj, ajmo reći, da većina mladih prebiva danas? Ne može, u zoni teško, komfora ništa ne dolazi. Ništa, ne dolazi sjedeći kod kuće i čekajući da neko drugi nešto napravi. Mm. Ili otići u noćni klub na cajku. Šta kažeš to, Marko? Ja sam, prvo ću prije nego što prenem na srž i na pitanje o cajkama i prije nego što čujem vaše mišljenje i rješenje, ja bih htio napomenuti da sam ja prvi doticaj s cajkama imao u 8. razredu osnovne škole prije jedno 7-8 godina. I od tada do današnjeg dana vode se polemike u hrvatskom narodu, treba li se poštivati sloboda pojedinca da on sluša ono što on želi ili se s druge strane treba zabraniti takva vrsta muzike. Zašto ovo govorim? Nedavno je u Puli gradonačelnik Pule Filip Zoričić odlučio zabraniti održavanje koncerta u pulskoj dvorani koji je trebao nastupati, dakle, neki izvođač iz Srbije, pjevač cajki. I tako je tim puležanima, dakle građanima Pule koji plaćaju porez u toj Puli, svakakva davanja i namete, zabranjeno da idu na taj koncert. O čemu se točno radi? Mediji su naši prenijeli da je u stvari taj koncert rasprodan i da je Zoričić, kada je čuo tu informaciju za koju on kaže da nije znao prije toga da će se održati taj koncert u pulskoj dvorani, on je odlučio iskoristiti svoje zakonske ovlasti i odlučio taj koncert jednostavno stopirati i zaustaviti. Kako vi gledate na cajke? Biste li ih zabranili, to jest ne bih vas pitao jer biste ih zabranili, nego kako je vaše mišljenje o cajkama i kako biste vi riješili problem cajki? To je jako teško pitanje, stvarno teško pitanje. Jer puno je vremena prošlo, a nije se radilo po ničemu. Govorili smo o obrazovanju. Obrazovanje je ključ. Znači, ključ je obrazovanje. Da vas uče drugačije u školama i da smo govorili kroz povijest, kroz sve ovo, sami bi znali da to što te cajke, to, da to vrijeđa prvo zdrav razum, zdrav mozak mladom čovjeku, to vrijeđa, te riječi, to ja... volim jednu usporedbu, iako kažem da svi se vole praviti, ja se nikad ne pravim, ja uvijek govorim onako kakav sam bio. Prije rata, ja u životu nisam slušao cajke. Ali da se ne pravim veliki Hrvat, ja sam slušao Boru Čorbu, koji je deklarirani četnik, ali mi taj tip glazbe pasao, što je on pjevao u tom pasao, jedan od izvođača, mogao sam poslušati i Boru Čorbu, koji se kasnije deklarirao 90. godina kao četnik. Riblja čorba. Ali je bio drugi tip glazbe. Znači, ove, još u ono vrijeme, te cajke koji su meni onda nikad nisam slušao, ni sam uvijek se izbjegao mjesta gdje su te cajke, a pogotovo ove danas nove, ovo stvarno vrijeđa inteligenciju. Mm-hmm. Ovo vrijeđa inteligenciju. Znam za taj slučaj u Puli, samo nažalost u Puli je zabranjen i Marko Perković Thompson, pa se nije digla takva halabuka i da se to vrati, nego ne, svi su bili složeni da on ne treba pjevati tamo. A ovdje sad pokušavaju i slomit će oni njega, bojim se ja Zoričića, da će oni slomiti i da će se koncert održati i da će oni dolaziti još više tamo. Mm-hmm. Nije problem što oni dolaze. Ne trebamo biti zatvorena zemlja i biti kao Sjeverna Koreja da nekom branimo. Problem je oni koji dolaze slušati. Problem je ono što se rekao Marko, da je koncert rasprodan. To je poanta, ko je kupio karte, ko ide slušati tu vrstu glazbe. Koji ti ljudi vrijednosti gaje? Što oni... Ali mene ne čudi što su ti mladi indiferentni kad im se radijske postaje koje puštaju samo takvu vrstu glazbe, televizijski spotovi, YouTube, znači svi smo na YouTubeu, trending naš 90% su cajke u trendingu. I mene ne čudi što su mladi indiferentni kad im je na izvolte to, a prave vrijednosti koje treba gajiti jedan zdrav, normalan čovjek, ima 14 strana zadnjih 2 tjedna gimnazije. I mene uopće, ne želim braniti mlade, ne želim braniti cajke, ali i okruženi su tim gadostima. Je, ali pravo pitanje je ko je napravio to da budemo okruženi tim stvarima. Ja nekako ne želim vjerovati da je to samo od sebe došlo, da je to samo od sebe sad se postavilo na trending. Nekako ipak vjerujem da se ulagalo dosta u to. Koji je tvoj stav o tome? Mislim da ništa se ne događa slučajno. Znači, ništa se slučajno ne događa, a pogotovo veće stvari, nema tu slučajnosti. Mm-hmm. To trovanje s takvom vrstom glazbe, trovanje hrvatske mladosti, za mene je, mislim, ne znam u koju kategoriju, sve u kaznenog djela, mislim, ja ne mogu vjerovati. Ali kažem, opet se vraćamo na onaj ključ problema, obrazovni sustav, drugačije s mladima raditi,
I ne treba šutiti ni o tome, i Katolička crkva se uljuljala. Katolička crkva je, ja je znam iz onog vremena Jugoslavije, gdje je puno više i radila s mladim, i objašnjavala, i govorila, i znala se suprotstaviti potiho, ne javno, nije moglo biti medijski javno, znala je ukazati na vrijednosti pozitivne, znala je prokazati zapravo nešto što ne valja. Danas je crkva ušutila. Nažalost, i crkva se uljuljala u ove svjetovne stvari i nekako isto da se ne zamjeri politici, da se ne zamjeri nekome sloju ljudi, pa će radije prešutiti. Mislim da bi tu crkva trebala grmiti sa oltara i gdje god može zapravo govoriti ljudima vrijednosti, kršćanske vrijednosti, katoličke vrijednosti, na kraju krajeva hrvatske vrijednosti, govoriti i slušati. Vjerujem da bi puno ljudi bilo mladi više osviješteno nego što je sada. Da, ja sam isto na tvom tragu, jer nisam za zabrane, nego za edukacije. Edukacija, da. Činjen je, iako je istina da su naši mladi tromi i inertni, i dalje su buntovni i prkosni u stvarima u kojima oni vide vrijednost. Očito je po broju pregleda, po slušanju tih pjesama, da oni pronalaze neke vrijednosti za koje oni smatraju da su njima trenutno potrebne. Jesu li adekvatne za njihov razvoj, neka prosude oni, neka prosude njihovi roditelji na kraju krajeva. Ja želim reći da se bitka ta u tome ne dobiva zabranama, nego edukacijom. Treba podizati razinu svijesti o kvalitetnim stvarima. I tu vlast i ljudi koji su na poziciji moći trebaju, znači, oformiti neki sustav koji bi propagirao te vrijednosti, koji bi promovirao našu domaću glazbu. Hoće li to biti kroz van nastavne aktivnosti, kroz neke izborne programe, kroz samo financiranje tih naših izvođača. Ali mislim da se sustavno taj problem treba riješiti edukacijom i podizanjem razine svijesti o pravim vrijednostima. Jer smatram da zabrana upravo iz tog bunta i prkosa mladih kojih oni imaju, iako su inertni, neće donijeti ništa, nego će upravo suprotno, kad nekom čovjeku nešto braniš, on će namjerno to raditi. I zabranom cajke u Puli neće, ili u ostalim gradovima Lijepe naše, neće nestati, nego će se upravo iz tog bunta i prkosa još više to slušati. Da, upravo si, Marko, 100% si upravo, ali evo, volio bi uvijek sve što radim, govorim, uvijek volim krenuti od sebe. Uvijek volim sebe uzeti. Ja ne volim ono, idem spašavati svijet, idem dupine spašavati iz nekog oceana, a pored mene baka umire, ja neću pogledati. Mm-hmm. Idem kao spašavati svijet. Kreni prvo od sebe, od svoje obitelji, od svoje, pa pomozi tu, pa tek onda idi polako, pa dođeš do svijeta da spasiš. Stvarno, neće doći nikad, ili daleke put da dođeš. Rekao sam sad za Katoličku crkvu, rekli smo za obrazovanje, ali ne smijemo zaboraviti ni obitelj. Mm-hmm. Evo, reću na konkretnom svom primjeru. Dva sina, imam jedan 28 godina, drugi 25 godina. Nikad nisam bio da branim nešto. Da bilo što da im branim ili bilo šta. Bitan je odgoj kod doma. Nikad nisam bio tiranin kao otac, nek sam uvijek bio prijatelj. Prvo prijatelj, pa onda tek otac. I sin mi se ženio prije dvije godine. I mene je pitao da mu pomognem oko benda, jer ipak se krećem među ljudima i znam koji bend. I ja sam preporučio 2-3 benda, oni su izabrali, on i Snaja moja današnja, izabrali su bend. I ja sam njima prepustio sve, znači oni su me pitali, ja sam im rekao 2-3 benda, oni su izabrali koji oni hoće. I tek u 4 ujutro sam ja to shvatio. Kad mi od prijatelja mog dobroga žena došla i rekla, kaže, slušaj, kaže, šta se dogodilo, kaže, imali su svirači pauzu 20 minuta i ona je došla i dala mu 200 kuna da je odsvira pjesmu. I on je uzeo jedan od benda, bilo ih 6, ja mislim, jedan je uzeo momak 200 kuna da osvira neku starogradsku pjesmu, neku bosansku, nemam pojma, neku staru, ali narodnjak je. Uh-huh. Narodnjak, nije cajka, nego narodnjak je. I taj momak je uzeo, računajući da će odsvirati, kad krenu svirati, da će odsvirati. Kad su oni ovdje stavili na binu, kad je on rekao ovome vođi bend, ovaj je rekao, ne, ja s mladoženjom imamo dogovor i sa mladom, da ni jedna cajka, ni jedna narodna glava, idi vrati toj ženi 200 kuna. Znači, to je moj sin napravio bez moga znanja, bez, sam mu ja govorio, sine, nemoj da bude ovo, ne. I opet su se svi proveselili, zabavili. I bili. Svi su se veselili u 5 ujutro. Muzika je svirala do 5 ujutro, ostalo na ih je još gostiju poslije 5 ujutro. Znači, može se veseliti za prekrasne
dalmatinske glazbe, prekraske slavonske glazbe, zagorske glazbe, svakakve zabavne glazbe, tamburica, klapa. Znači, noć je proletila ovako, ljudi u 5 ujutro još su ostali, muzika je svirala do 5 i 10 i još su ljudi ostali, još su se... Pila se samo voda? Nije se pila voda, ja sam pio vodu, znači nisam se napio ni u Sinovim svatovima, nisam popio niti u Sinovim svatovima, ne pijem alkohol, aha, nikad ga nisam pio, ovaj... I što ljude iznenadi, onda me koji me slabije poznaju, kaže, jesi liječeni alkoholičar? Ja sam, nisam nikad bio. Ovaj, to je, evo, i to bi volio za turbo ekipu, da shvatimo na rat. Znači, u tom krvavom ratu, stvarno krvavom ratu, niko se nije napio. Niko nije krenio za alkoholom, niko nije, ni poslije rata, od tih dečki, mojih prijatelja, da je krenio putem alkohola, putem droge. Ne, svi su oženjeni, imaju svoju obitelj, svoju djecu, i odgajaju isto kao što ja odgajam svoja dva sina, mm-hmm, i kako sam odgojio. Evo, to sam sam htio ispričati na svom primjeru, da je bitna i obitelj. No, no. Bitna je obitelj kako odgajate. Bez zabrane, ja nikad svojim djeci nisam rekao ne smije slušati cajke, ne smije slušati sve. Ne, nikad ja nisam edukacija. Ništa branio, pa ni auto. Kad su položili sa 18 godina, nikad nisam branio. Kod mene je demokracija. Ovaj. Ako meni ne treba auto, ja imam povjerenje u svoje sinove. Odgajao sam ih od malena i nisam imao problem da im dam auto kad su položili. I ovaj, stvarno nisam bio ono što se kaže za neke zabrane. Drago mi je da si, evo, polako se malo i vratio na tu prošlost, ali evo, zaokružio si to na svoju budućnost sa svojom sadašnjom obitelji. Moram ti postaviti ovo pitanje za kraj, vezano je baš uz tu koordinaciju prošlosti i budućnosti. Većina ljudi kada sluša ovo, pogotovo recimo mladih ljudi koji imaju tako indoktrinirano im je to, ma šta ću pričati o Domovinskom ratu, ustaše, partizani, još odu još i dalje na ustaše, da, partizane, četnici, sve je to isto. Daj ti meni, ajmo neke ekonomske teme, ajmo neke teme koje su ono gospodarstvo, nešto u budućnost. Ali nekako mi se čini da je to, da postoji ta doza isklinjavanja toga shvaćanja šta je zapravo temelj i da od tog temelja, od te istine se nikada ne smije bježati i da kad se tek riješi temelj, ne možeš graditi kuću na razrušenim temeljima, i tek kad se razradi taj temelj, kada se napravi kako spada, kad bude izgrađena toj istini koju vjerujem da zagovaraš konstantno, tek se onda može gledati u budućnost. Kako onda ti odgovoriš tim ljudima koji kažu pusti me tog Domovinskog rata, daj mi malo mesa, mi daj što kažu ljudi? Je, da, to si dobro usporedbu napravio, Gabriel. Pokazuje je petrinski potres, što znači kad temelji nisu čvrsti. Kuće popadaju u sekundi. E tako i ovo. Ovaj. Ako vi nemate temelj, da se ne vraćamo u 41. i 45. iako i tu nije napravljena istina i niti je ikad neko učili 50 godina laži, su nas trovali lažima o 1,5 milijuna u Jasenovcu, pa milion, oni to baratali on po 500,000 ljudi, ko da je ne znam što. Imamo i film Dara iz Jasenovca. Da, opet, ko je napravio? Srbija za svoje mlade, za ovo, besplatno puštala na TV Beogradu. Znači, oni obrazuju svoju mladost po onome kako oni hoće. Kako oni hoće. A bojim se kroz cajke i ovo što sam rekao da to nije slučajnost, da obrazuju i našu, kroz takve neke stvari, obrazuju našu mladost, što ne bi trebali raditi i ne bi to Hrvatska država trebala dozvoliti. Ako nemate čvrste temelje, ako nemate ovome, ne vrijedi samo, ono, samo reći što kažete mesa, daj da jedem, pijem i da ovo, ostane čovjek prazan na kraju opet, kažem. Ja sam bio, evo i to ću podijeliti s vama, s mladima, s vama bi podijelio sve, podijelio bi krvi, da, ovaj. Bio sam u Australiji prije jedno 3 godine. Ja sam bio tamo kod ljudi u Melbourneu, u Sidneju, u Canberri, u Gold Coastu, bio sam 4 tjedna. Taki sam se sudbina naslušao kako su bježali iz Jugoslavije, one koja je bila zapravo tamnica i zatvor za Hrvate, koje se izjašnjavao da je Hrvat ili da je imao išta imao Hrvatsko u sebi, gdje su bježali brodovima i koliko su putovali do Australije. I tamo su sagradili, uspjeli, imaju stvarno sve naspram usporedbe mene, opet kažem sad sebe da sam uzeo što ja imam u Hrvatskoj, što oni imaju tamo u Australiji, koji sam ljudi bio, to je neusporedljivo, to je jedno 100 puta više. Naprimjer, čovjek u Melbourneu ima najveću jahtu u Melbourneskoj luci, je Hrvat. Ali opet kad uđete sa njima u razgovor, kad dođete među njih i kad ono suza u očima i pate za Hrvatsku, pate za ovom domovinom. Znači ima tamo sve. Znači sve ima, ne, od Lamborghinija, od Ferrarija, od stanova, od kuća, od jahte, ali opet pati za domovinu.
Znači, temelj je ovo gdje živiš, a da tu gdje živiš moraš znati i kako je nastalo, od čeg je nastalo i na čem je sazidano i na kojim vrijednostima je sazidano. Kad to sve znaš, onda ćeš biti sretan i ovdje. Možeš imati tamo milijone i milijarde u nekoj tuđini, ali uvijek će ti biti suza u oku i uvijek sam se naslušao ti priča kad sam bio tamo. Ja bi se vratio, ali da mi nije sad djece, unučadi i ovoga, kako ću ih sad ostaviti, ali samo da mi umret u mojoj Hrvatskoj, da me sahrane bar u mojoj Hrvatskoj. Kad vidite to, onda tek vidite da nije samo ono što ću pojesti, daj mi mesa ili daj mi samo ovaj, nego je bitno i gdje živiš i kako živiš i što znaš o svojoj domovini, što znaš o... Evo, slušajući taj tvoj primjer, problem je što se taj hrvatski identitet, da ga ljudi tek zaživljuju kad isele vani. Umjesto da kad su već ovdje osjećaju to hrvatstvo, oni ga ižive kad odu u Austriju, Njemačku, Dansku, neovisno. To je fenomen. To je fenomen. I toliko zajedništvo, toliko sloga među našim ljudima koji su tamo. Tamo hrvatski klubovi kupili su, znači, sagradili su stadione, nogometne terene, gdje se okupljaju hale, svake subote rade piknike, druže se i svi su u zajedništvo. Čim dođemo ovdje, kod nas je prokleo neko, kod nas smo ukleti, ono, svako, onda ovaj Dalmatinac, ovaj Zagorac, ovaj ima, ovo, kajem, kad smo se bili, gdje su nam nametnuli, opet ništa nije slučajno, opet su nam nametnuli, gdje smo se zapravo prokazivali jedne druge kakve čarape nosi, jer nosi bijele čarape, ono kad je bilo za Hercegovice, ono 2000. godine, ja se toga sjećam, ovaj, mislim, nevjerojatno na koje smo mi podjele došli, a kad odemo u svijet, kad osjetiš, kad nemaš toplinu svoga doma, svoje države, svoje toga, kada osjeća, onda tek vidiš što je i kada onda tek izgubio. Vidiš da smo tamo složni i zajedni. Mislim, i mi smo u Hrvatskoj složni i zajedno znamo pokazati, ali samo kad su nevolje. E to. Samo kad su nevolje, a u dobro mene. Hvala ti na ovoj predivnoj završnoj poruci i ono što je još važnije, hvala ti na tvojoj ostavštini, na ostavštini svih tih ljudi koji su bili sa tobom. Vjeruj mi da dok je mladih za domovinu, nikada vam to nećemo zaboraviti. Da ćemo zadnji atom snage da Hrvat bude ponosan što je Hrvat i nećemo stati na tome baš zbog ljudi kao što ste vi. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala puno. Hvala Marko, hvala Gabriel i uvijek ću se odazvat i uvijek ću doći među mlade i ja vjerujem u vas i siguran sam da nećete iznevjeriti ljude koji su dali živote za ovu državu i ljude koji su se borili za ovu državu. Ja vjerujem u vas. Hvala vam puno. Svakako se vidimo nekom drugom prilikom. Može. Lijepi pozdrav.